Odmah smo blokirali lice mjesta, obezbijedili uže i šire lice mjesta. U toku je uviđaj. Također smo izvršili blokadu grada. Osuđujem ovakav akt i učinit ćemo sve što je u našoj moći u narednom periodu. Nadam se da saznamo i otkrijemo ovaj događaj i izvršioca privedemo pravdu. Pišemo o čuvenoj fabrici cigareta u Mojkovcu, o kojoj niko drugi ne piše i zbog kojega je Olivera Lakić već imala napade, pa se ne otkrije ko je naložio te napade na nju i prijetnje njoj, a onda istovremeno se desi i sljedeći napad. Naravno da će desit će se i svaki sljedeći će se desiti, zato što u ovoj državi je to samo prazna priča. Bezbjednost novinara, zaštita novinara. Novinari su kao glineni golubovi. U ovakvim uslovima prosto novinarstvo u Crnoj Gori ne može da funkcioniše. Ovo se desilo svega nekoliko dana nakon što je budući predsjednik Crne Gore Milo Đukanović crtao metu novinarima Vijesti na čelo, govorio o njima kao fašistima i reketašima. Tada smo ga pozvali i rekli mu da će ukoliko se bilo kakav napad desi on lično biti odgovoren i da mora biti svjesan posljedica svoje riječi, noćas je Olivera Lakić dobila metak. Ide.